Ovaj puta smo također odlučili inovirati upis i to na način da ćemo ponuditi građanima paralelno praktički dvije emisije trezorskih zapisa. Jedna će biti kraćega roka dospijeća 91 dan, druga će biti 364 dana. Kratko ću samo navesti osnovne karakteristike ovih izdanja. Dakle, što se tiče ciljenog nominalnog iznosa izdanja, za emisiju trezorskih zapisa roka dospijeća 91 dan planiramo prikupiti 250 milijuna eura. Minimalni iznos upisa po ulagatelju je 1000 eura i ovo su okvirni datumi, dakle datum izdanja će biti 29. veljače. Upis će započeti, vidjet ćete kasnije, na dijagramu 19. dakle već u ponedjeljak, ali nakon praktički upisa institucionalnih investitora i transakcija prijedloga namjere, upisom će se smatrati odnosno datumom izdanja, datum 29. veljače. Datum dospijeća će biti 91 dan nakon toga, dakle 30. svibnja 2024. godine, i godišnji prinos 3,75%. Što se tiče ovoga izdanja, tromjesečnog, praktički bitno je istaknuti kako se radi praktički o godišnjem prinosu. Jel, dakle, ovih 3,75% je godišnji prinos koji se koristi kao referentna vrijednost za usporedbu različitih instrumenata, različitih rokova dospijeća. To ne znači da će građani koji ulože u ovaj instrument nakon 3 mjeseca dobiti 3,75, nego bi dobili to kada bi se radilo o godišnjem de facto izdanju. Znači, oni će dobiti otprilike četvrtinu ovoga iznosa, s obzirom da se radi po četvrtini godine. Što se tiče izdanja od 364 dana, dakle roka dospijeća 364 dana, ciljani nominalni iznos je 300 milijuna eura, ponovo je minimalni iznos upisa po ulagatelju 1000 eura, datum izdanja također je 29. veljače, ali ovdje će datum dospijeća biti 27. veljače 2025. godine. Godišnji prinos je 3,65%, dakle, s obzirom da se radi o godišnjem izdanju, taj prinos onda treba biti tako. Ovo su ilustracije novčanih tokova državnih vrijednosnih papira, kao jedan trezorski zapis 964,88 eura i po isteku roka dospijeća dobit će 1000 eura. Dakle, ponavljam još jednom, radi se o trezorskim zapisima, takozvanim diskontiranim vrijednosnim papirima, što znači da za razliku od obveznica ne postoji nominalna vrijednost plus kamata, nego se de facto kupuju vrijednosti papiri trezorski zapisi uz diskont, a po isteku roka dospijeća se dobiva, odnosno isplaćuje na račun nominalna vrijednost. I ovaj puta ćemo otvoriti zapravo mogućnost, osim mogućnosti upisa za građane i za institucionalne investitore. Dakle, nakon što prođe prvi krug upisa koji će biti namijenjen našim građanima, drugi krug će biti namijenjen registriranim korisnicima u predaocijskog sustava. Oni će imati jedan kraći rok za upis, a ovdje možete vidjeti zapravo i kako će vremenski teći taj postupak upisa.